Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji, u još jednom ljetnom džiru. I danas vam donosimo lijepe priče iz svih krajeva Lijepe naše. Stoga se udobno smjestite jer vaša doza zabave kreće za nekoliko minuta. Evo i što vam donosimo u današnjem ljetnom džiru. Proslavljeni glazbenik Lawrence Brownlee koncert u Zadru zaokružio pjesmom O sole mio. Udruga šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija u mjesecu rujnu starta s radionicom Kuhanje i džir. Ljudi diljem zemlje ovog će tjedna moći pratiti ovogodišnji zvjezdani spektakl na nebu Suze Svetog Lovre. Ostanite s nama, vraćamo se ubrzo. Koncertom tenora Lawrencea Brownleea spušten je zastor na 61. glazbenim večerima u Svetom Donatu. Organizatori su za kraj publici ostavili pravu poslasticu. Proslavljeni izvođač pjevao je operne arije i koncert zaključio vječnim O sole mio. Šezdeset prvo izdanje glazbenih večeri u Svetom Donatu započelo je 6. srpnja koncertom Simfonijskog orkestra HRT-a i u narednih mjesec dana redali su se koncerti i događanja. Ove su godine glazbene večeri imale 3 programske okosnice: ciklus suvremeno strane glazbe, koncerte Zadarskog komornog orkestra, dok Papadopulijana spada u koncerte posvećene 30. obljetnici od smrti hrvatskog skladatelja i dirigenta Borisa Papandopula. Počeli smo sa ciklusom suvremene strane glazbe pod vodstvom Katarine Livljanić. Jurica Šoša je osmislio drugi dio programa koji je isto tako bio sa nikad boljim Zadarskim komornim orkestrom, izvedbom 2. i 3. Brahmsove simfonije. Dali smo prostora i zadarskim glazbenicima, Neli Šarić i glazbenicima koji su nastupili u projektu Papandopulijana. Veoma smo svi sretni i zadovoljni. Za završnicu je ostavljena prava glazbena poslastica. Jedan od najtraženijih tenora današnjice Zadranima i njihovim gostima izvodio je arije iz najpoznatijih talijanskih opera. Posljednji dan je jedan fantastičan događaj. Imamo dakle jednog od najboljih tenora, svjetskih tenora današnjice. Kako ljepše završiti ovaj veličanstveno izdanje festivala, ovaj jedan lijepi događaj, glazbene večeri u Svetom Donatu, zadnji dan. Tko je u pitanju? Lawrence Brownlee, Amerikanac, sjajne karijere, kojeg smo eto uspjeli dobiti u Zadru. Kažem, jedno od najvećih opernih imena današnjice, specijalist za bel canto repertoar, znači svi ljubitelji Verdija, Donizettija, doći će na svoje, kao i napoletanskih kancona. Čućemo i naravno i slavni O sole mio. Lijepo. Veliki je interes vladao za ovim završnim koncertom. Karte su planule u rekordnom roku, a neki su strpljivo čekali najmanju priliku koja bi se ukazala kako bi se dokopali mjesta u crkvi Svetoga Krševana gdje se koncert održavao. Ima i puno više, nažalost moramo i odbiti zainteresirane. Naravno radimo sa prepolovljenim kapacitetima zbog epidemioloških uvjeta. Nadamo se i da će tome polako doći kraj, da će COVID pasti u zaborava, da će glazba kao i uvijek pobijediti. Zadarska romanička ljepotica, crkva Svetoga Krševana, je u buduće bi trebala biti mjesto za održavanje koncerata. Tako će biti i dalje, riječ o sjajnom koncertnom prostoru, ponajboljem u gradu, akustički, koje može evo i ovim epidemiološkim uvjetima zadovoljiti koliko toliko. Žao nam je, ovim putem se ispričavam svima onima koji su ostali bez ulaznica, koji su možda došli kasno na uoči samog koncerta, kad su možda drugi bili brži i osigurali ulaznice na vrijeme. Isto tako, sa zadovoljstvom kažem da smo ove godine prešli na kartičnu prodaju ulaznica, kompletno internetski, sve kroz portal Moje karte HR, tako da smo i na taj način nekako u dosluhu sa vremenom i sa zahtjevima, ali kažem, dok traje pandemija nećemo imati adekvatan koncertni prostor koji bi zadovoljio sve potrebe i, što bi rekao maestro Ivan Repišić, dok ne sagradimo novu pravu koncertnu dvoranu kako Zadar zasigurno zaslužuje, što i ovaj festival pokazuje. Glazbene večeri u Svetom Donatu jedan su od najstarijih festivala ozbiljne glazbe u nas, jedna od perjanica gradske kulturne scene. Puno je truda i ljubavi utkano u organizaciju ove važne manifestacije koja je danas prepoznatljiva po čitavoj Europi. Ono što bih istaknula je da ono što dijeli
velike festivale od onih nekih običnih festivala je jasna programska odrednica. To smo ove godine imali kroz ciklus rane glazbe, kroz Zadarski komorni orkestar, kroz 30. obljetnicu smrti Borisa Papandopula, a sjetili smo se i preminulog Jurija Gracina koji je upravo postigao da se onda 70. godina glazbene večeri upišu na svjetsku kartu centara rane glazbe. Imali smo blok posvećen zadarskim glazbenicima. Dakle, sve naše programske odrednice smo ispunili kako smo htjeli i više od toga. U glazbenom uredu nemaju puno vremena za odmor. Nakon glazbenih večeri slaže se program za iduću koncertnu sezonu koja starta već 5. rujna. Zadarska ljetna liga polako dolazi do najzanimljivijeg dijela. Proteklog vikenda odigrane su četvrtfinalne utakmice i poznati su polufinalni parovi. Talvi putovanja Jadera igrat će protiv Smiljevaca, dok će se u drugoj utakmici za finale boriti Campo Kaštelo i Voštarnica. Napeto je bilo na terenima športskog centra Višnjik gdje su se igrali četvrtfinalni susreti ljetne lige. Put do ove faze natjecanja bio je dug i uzbudljiv. Put je krenuo 1.7. sa kvalifikacijskim turnirom 7 ekipa, jer ove godine smo imali rekordan broj prijava, 21 ekipu, a samo 16 mjesta u glavnom dijelu turnira. 8.7. je 16 ekipa koje su izborile glavni dio, krenulo sa natjecanjem po grupama. Kroz 3 tjedna se razigravalo u grupama i od tih 16 ekipa 8 najboljih je ušlo u četvrtfinale. U četvrtfinalu su ekipe Bilog Briga, Voštarnice, Svinga Stafford, Talvi putovanja, Campo Kaštelo, Sukošan, Smiljevac i Bazen. Utakmice ljetne lige na vrelom zadarskom tartanu prilično su nepredvidive. Favoriti ne pobjeđuju uvijek. Neporažena je u grupnoj fazi bila ekipa Smiljevca. A sad, ako bi trebao nekoga izdvojiti, Campo Kaštelo ima dosta dinamičan dvojac, Barbaroša Bašić koji je pokazao dosta, ali i druge ekipe mogu tu svašta. Svinga Staffordi su prošlogodišnji osvajači, Smiljevac i Voštarnica su bili u polufinalu prošle godine, tako da i oni svakako imaju puno za reći. U prvom četvrtfinalnom susretu snage su odmjerili Bili Brigi Voštarnica koja je odnijela minimalnu pobjedu. Bili Brigi izgubio Voštarnice, utakmica je bila, mislim, za gledatelja je vrlo zanimljiva, bilo je puno preokreta, na kraju je zadnji napad odlučivao pobjedniku i Voštarnica je bila sretnija, spretnija i pokazala je karakter. Ovo im je već treća utakmica koju su gubili i vratili su se i pobjedili s nekoliko košara. Drugi par dana činili su Svinga Staffordi i Talvi putovanja Jadera. Pa i tu je egal utakmica na poluvremenu, Svinga Staffordi i Talvi putovanja. Kako će utakmica završiti, ko zna, na ljetnoj ligi ove godine stvarno bilo dosta iznenađenje. Pobjedu je na kraju odnijela ekipa Talvi putovanja rezultatom 64-83. Drugog dana snage su odmjerili Smiljevac i Bazen. U neizvjesnoj završnici slavio je Smiljevac rezultatom 80-82. U susretu Sukošana i Campa Kaštela pobjedu je odnijela ekipa sa poluotoka rezultatom 56-59. Kompletirala se lista polufinalista, pa će u ovom tjednu snage odmjeriti Talvi putovanja i Smiljevac, Campo Kaštelo će za finale igrati protiv Voštarnice. Osim polufinala, ovoga su tjedna na rasporedu i nove aktivnosti u sklopu ljetne lige. Sad četvrtfinalne utakmice se odvijaju petak u subotu, a sljedeći tjedan u četvrtak su polufinala, u petak imamo revijalni dan i u subotu je utakmica za treće mjesto i finale. Pa svakako bih pozvao ljude da dođu pogledati, podržati ovo, taj revijalni dan, na njemu će nastupiti najmlađi natjecatelji ljetne lige, ekipe su imale priliku izvan kvote prijaviti momke i cure u dobi do 15 godina, tako da osim polufinala i završnice, svakako bilo bi lijepo doći podržati zadarsku djecu. Ljetna liga nastavlja se već ovog četvrtka s bogatim programom, a nakon vikenda znaće se i finalisti. Nagrađivana glazbeno-scenska igra I drvo je bilo sretno oduševila je najmlađu publiku u Solinu. Predstava je to teatra Exit i poznatog kazališnog umjetnika Renea Medvešeka. Za odličnu izvedbu glumce i glazbenike publika je nagradila glasnim pljeskom. Yeah.
U sklopu 26. solinskog kulturnog ljeta umjetnici iz zagrebačkog teatra Exit odigrali su dječju predstavu I drvo je bilo sretno. Redatelj ovog djela je glumac Rene Medvešek koji je spojio profesionalne glazbenike I napravio odličan spoj koji je publika diljem zemlje prepoznala. Predstava na jedan vrlo neobičan zapravo za kazalište način opisuje jednu igru, jedan život dječaka I drveta, koji u ovoj predstavi predstavlja zapravo kvartet saksofona I to ono što je neobično. Režiser je Rene Medvešek I on je stvarno majstor I divno smo s njim surađivali. Ima predstavi originalnu glazbu, to je napisao Krešo Seletković, kompozitor prije 18 godina, vrlo mlad, sad više I ne, ali radi na akademiji, predaje sada studentima. Mi smo svi vrlo sazreli I u stvari nitko od nas nije profesionalni glumac, mi smo svi muzičari. Kvartet saksofona je drvo, a ja sam u stvari po profesiji operna pjevačica, koja ovdje u principu ništa operno ne pjeva, već glumi, govori, nešto I zapjeva, ali apsolutno ne na školovan način. I u stvari je vrlo interesantno na koji način se ta suradnja dogodila. Mislim da je to Reneu bilo sjajno, a I nama je bilo neko ishodište kazališno. I nakon tog iskustva smo krenuli dalje u kazalište I u druge projekte. Naprosto smo bili osnaženi ovim iskustvom I puno smo drugih stvari napravili koje nisu isključivo glazbene. Zbog pandemije I epidemioloških mjera glumci I glazbenici prošle godine nisu izvodili ovu predstavu. Ja mi kao izvođači smo presretni da uopće stanemo na daske, da nam zaškripe pod nogama I da imamo živu publiku pred sobom. To je nešto za što živimo I sve ove online varijante su eto nužno zlo. Beskreno smo sretni što je konačno izvedba u živo. Predstava koja je na sceni već 18 godina bila je nekoliko puta nagrađivana. Bili smo nagrađeni na Sluku, Lutkarskom kazalištu, jer ja animiram I Lutku, za najbolju glazbu I za najbolju animaciju, jer je u stvari drvo kvartet saksofona, koji se zbog priče na različit način transformira. Bili smo nagrađeni za najbolju glazbu u Žar ptici, ne znam više koji je to bio festival. Teško se sjetiti nakon 18 godina šta je sve tu bilo, ali ono što je najvažnije je da je nama predstava I dalje vrlo svježa. Nije to bilo intenzivno 18 godina, igrali smo prvo jako puno pa sve manje, pa smo sami dobili djecu, pa smo I samo na neki način sazreli I odrasli I na drugi način vidimo I na drugi način igramo. Zadnjih par godina nismo igrali uopće I sad smo ponovo obnovili I tako nam je organski sjela. Iako posve uronjena u Medvešekov prepoznatljivi autorski rukopis, ova predstava iznenađuje lucidnom scenskom maštovitošću, a svojom jednostavnošću uči najdubljim životnim istinama. U predstavi možemo pratiti tu jednu bezbrižnu igru I odrastanje dječaka, koje na jedan zapravo bezuvjetan način voli to drvo. I drvo, što je najbitnije, bezuvjetno voli dječaka. I tu upravo razlika, mi možemo vidjeti ovdje čovjek kako stari, traži sve više materijalno za svoju sreću, dok drvo I dalje ne traži ništa, nego je sretno dajući. I ovoga, to je taj jedan pomak ovoga, koji se lijepo vidi u toj predstavi zapravo u odnosu na jednu bezuvjetnu ljubav, kako mi ljudi ipak za sreću tražimo nešto materijalno ovoga I kako ipak s odrastanjem I sa zrelošću I na kraju kad dječak kao starac se ipak vraća svome drvetu, nekakvom svom duhovnom, ajmo reći, ishodištu, to je nekakvo zaokruživanje cijele priče, jer se sve opet vraća na taj početak. Dječak I drvo su sami I sve što trebaju su to da trebaju jedno drugo. Spoj glazbe I glume oduševio je publiku, a glumci I glazbenici na kazališnim daskama sretni su jer napokon mogu veseliti djecu ovom predstavom. Evo, ja sam prije svega sretan da se publika okupila u ovolikom broju. To je ono što je za ovu godinu nama ipak rijetkost. Sretni smo za svakog čovjeka koji dođe na predstavu, a pogotovo kad se okupe u većem broju, onda je to za nas još veća sreća. Pogotovo je ovdje zahtjev veliko gledalište za koje smo naravno strahovali da ne bi slučajno ostalo nepopunjeno. Tako da je reakcije su uvijek dobre, djeca lijepo reagiraju, jako smo sretni zbog toga. Predstava je bio odlično. I ja volim ići na predstave. Večeras sam vidio kako je deblo pomoglo dječaku da sagradi kuću.
Da, i napravi brod. Osim djeci, predstava se svidjela i starijima, te su svi na kraju večeri izvukli lijepu pouku. Super nam je bila predstava, evo, baš je bilo super. Kako je tebi bila? Dobra. Pa jedna lijepa priča, poučna, o drvu i dječaku, o jednom prijateljstvu. Bez obzira što je dječak puno toga želio da mu se ispuni, na kraju se ipak vratio svom najosnovnijem prijatelju drvu, jel? Lijepa predstava, zaista. Super je bila predstava. Sve pohvale teatru Exit. Gledali smo predstavu o dječaku i stablu. I kako vam se svidjela predstava? Baš je bila dobra. Da, jako. Što ste naučili večeras? Naučili smo da ako puno čekaš, da ćeš i dočekat. Ne znam. Što ti se najviše svidjelo? Najviše mi se svidjelo kad se dječak vratio i opet vidio stablo. Najviše mi se svidjelo kako je drvo dalo sve što ima dječaku samo da bi bio sretan. A što si naučio iz ovoga? Da cijenite ono što imate. Kad je došao stari dječak i sio na panj. Gledala sam ovu predstavu, meni se je jako svidjela i pogledala bi je opet i preporučila bi je svakoj djetetu. Glumci i glazbenici teatra Exit svoju ljetnu sezonu završavaju Kninu, a na jesen se nadaju povratku na solinsku pozornicu te dječjem smijehu i pljesku koji im je, kažu, najveća nagrada. '67. Splitsko ljeto svoj bogati program završava s dvije plesne jednočinke, Mozarta 2 i Don Juan koreografa Terija Maladina. Ove dvije izvedbe bave se vječnim umjetničkim problemom prolaznoj ljubavi. '67. Splitsko ljeto ovogodišnji bogat program od 39 naslova u 47 raznih izvedbi zatvara s dvije plesne jednočinke, Mozarta 2 i Don Juan. Ove dvije baletne izvedbe održat će se u petak 13. i subotu 14. kolovoza. Intendant Hrvatskog narodnog kazališta Split Srećko Šestan otkrio je kakav program pripremaju za sljedeću godinu. Siguran sam da će nam te predstave biti dragocjene u ispunjavanju sljedeće sezone koja će biti pod radnim nazivom Propustili ste, pogledajte. Dakle, sve ono što smo napravili u ovu korona krizi, a nije publika dovoljno vidjela, nismo dovoljno to odigrali, to ćemo prvenstveno bazirati na programu za sljedeću godinu. Dakle, pred sam finale festivala imamo još dva koncerta. Drago mi je najaviti da ćemo imati ovaj treći koncert u organizaciji Hrvatskog narodnog kazališta Splitskog ljeta. To je 12. ispred kuće kvartet trombona sa pratećim bendom i našim gudačima za publiku, gdje će se izvoditi obrade Kvinovaca. Interesantno je da je jedan od osnivača i bubnjar Kvinovaca trenutno u Hrvatskoj, u Dubrovniku je na ljetovanju. Da smo to znali prije, onda bi ga i pozvali da dođe, možda i uspijemo doći do njega. Rekao je da ovaj festival smatra jednim od najboljih u Europi. Koliko vidimo i po onim programima koje smo mi napravili, mogli smo možda neke bolje, neke lošije, ali
Mislim da je naš festival dokazao da svojom kvalitetom spada, ali stvarno spada bez ikakve samohvale u sam vrh europskih festivala. Ja nemam podatak u Europi da li se održao jedan ovako sadržajan festival gdje je zastupio sve grane umjetnosti plus likovnu umjetnost plus književnost u sklopu čitanja knjige, glazbe i tako dalje. Plesni diptih Mozarta II and Don Juan koreografirao je Terry Maladine, koji je zbog kontakta s osobom zaraženom koronavirusom u izolaciji, te zbog toga prvi put u svojoj karijeri neće moći uživo prisustvovati izvedbi. Njegov asistent Chiavaro Giuseppe rekao je o čemu govore izvedbe i da je neizmjerno sretan što je francuski ples stigao do programa Splitskog ljeta. Mislim da su glavne riječi ove predstave ljubav i strast. To su dvije osnovne teme kojima se uvijek bave. Izuzetno sam ponosan što možemo predstaviti francuski ples na 67. Splitskom ljetu. Plesači ovih izvedbi pohvalili su cijeli projekt i rad asistenata koreografije Giuseppea. Toliko veliki gušt raditi takvu koreografiju. Preciznost glazbena i točnost linije, to je jedna od najteških stvari koje smo mi morali uvježbati. I samo htjela još pohvaliti gospodina Giuseppe, zato što ja mislim da takve kulturne, organizirane, divne osobe kao što naš asistent, mi nismo dugo doživjeli. Doživjela sam prilično slično kao Eva. Stvarno je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa Giuseppe. On doista je jedan prekrasan čovjek i vrlo je temeljit, vrlo je pedantan, precizan, točno daje apsolutno sve upute, jako se pazilo na emotivnost, na izražaj i meni se osobno jako sviđa to što se djelo bavi strašću i ljubavlju i mislim da je to nešto što baš i za balet može se osjetiti i znači bez priče, bez ičega i to mi je bilo veliko zadovoljstvo. Tako da mislim da će predstava vidjeti dvije predstave koje su malo različite. Prva se više bavi, prva je dosta nježnija i ima tu kao pet ljubavnih parova u kojem svako priča svoju različitu priču, a drugi dio je izrazito baš strastven, zanimljiv, onako malo snažniji. Tako da mislim da će tu za svakoga biti ponešto i od romantike i od nekakvog veselja, strasti. Ovo su dva emocionalna i muzikalna djela. Više se radi o potenciranju emocija kroz tijelo, a ne izraza lica. Muzika je prekrasna i uživao sam. Asistent koreografa Giuseppe istaknuo je da je cijela ekipa zaslužna za ovaj projekt, te da se nada da će splitska publika prepoznati trud i uživati u ovim baletnim izvedbama, koje zatvaraju 67. Splitsko ljeto. Slijede reklame, vraćamo se uskoro. Udruga šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija u mjesecu rujnu starta s radionicom Kuhanje i Džir. Edukacija je namijenjena djeci od 15 do 18 godina, kako bi naučili samostalno pripremati kompletne obroke. O samom projektu i što se još kuha u Škmeru, rekao nam je predsjednik udruge Željko Neven Bremec.
Poznata radionica Kuhanje Džir starta i ovog rujna u organizaciji Udruge Škmer, a uz potporu Splitsko-dalmatinske županije. Cilj ovog projekta je edukacija srednjoškolaca kako bi mogli samostalno pripremiti kompletne obroke. Kuhanje Džir je već poznata vrsta radionice za naše srednjoškolce, znači stari osnovnoškolci i srednjoškolci od 15 do 18 godina mogu prisustvovati ovoj radionici. Već smo ih odradili nekoliko prošlih godina, krećemo opet, ovo su sad, krećemo i sa podrškom od naših lokalnih zajednica, odnosno malo sa županijom, malo sa gradom. Međutim, veliki interes i napravit ćemo i nekoliko dodatnih radionica. Polaznici ove radionice imat će priliku naučiti kako odabrati pravu namirnicu, zatim je pripremiti i kombinirati, te na kraju servirati gotovo jelo. Cilj ove radionice je naučiti kuhati srednjoškolce i pripremiti ih za samostalan život na fakultetu. Na radionici se radi sa srednjoškolcima, znači od početka ovdje će nabaviti namirnice na tragu onoga što se nekad događalo u našem predmetu koji smo davno imali, a zvalo se domaćinstvo. Nekako početak ide sa jednostavnim načinima pripreme, odnosno gdje će prvo kupiti, kako će nabaviti, kako će to ga držati u nekakvom režimu hlađenja. Nakon toga priprema, zabava oko pripreme, rasprava oko receptura. Na kraju, naravno, sve to skupa treba probati i očekujemo ih da nam se pridruže u ovom jesenskom dijelu ovih radionica. Na radionicama će se srednjoškolci susresti s pripremom hrane modernih kuhinja, ali će učiti kuhati i tradicionalna jela. Teme koje će se raditi sa njima bit će ono što je popularno trenutno, to su nekakva kineska kuhinja, meksička kuhinja, njoki tjestenine, rižoti, piletina, stvari koje oni vole jest, a moraju naučiti pripremati, jer jednog dana nadamo se da će i živjeti sami, otići živjeti na fakultet i trebaju biti makar imalo i zainteresirani i sposobni da sami naprave ova jela. Naravno i dio ovoga, ovih tečajeva se odnosi na tradicionalnu kuhinju, međutim moram priznati da su svakako ove, uvijek za njih, za njihovu generaciju su popularnije ovi strani tečajevi, međutim ovo smatraju da će dobiti kući i da će napraviti, međutim naravno radimo s njima i tradicionalne stvari, pogotovo ova jela koje se malo duže pripremaju i mariniraju, jer jedna pašticada kada je dobite na pjatu izgleda ono neć ti, međutim trebaju i marinirati, špikovati, namočiti, pogotovo oko njoka i tako. Predsjednik Udruge Škmer Željko Neven Bremec istaknuo je da su radionicu organizirali prema epidemiološkim mjerama. Što se tiče novih stvari koje je došlo od ožujka prošle godine, samo su nekakvi natpisi na zidovima novi. I dalje se ovdje kod ulaza dezinficira, svi se preskidaju, rade, kuhaju. Primjene samih mjera na licu mjesta. Uvijek pratimo ovoga što se događa u školama, jer to nam je nekako ciljeni za ovu kuhanje i žir. Surađujemo i sa njihovim razrednicima i sa ravnateljima škola i onda oni nekakve svoje grupe zatvorene kad su nekakve restrikcije šalju, tako kao što idu u školu, budi kod nas. Za ove otvorene grupe, samo na početku budu otvorene, kad se jedna grupa oformi, oni kontinuirano dolaze, tako da su i oni dobri prijatelji. Srednjoškolci se za ovu radionicu mogu prijaviti individualno ili cijeli razred, te sve informacije mogu pratiti na njihovoj web stranici. Uvijek radimo s grupama od 12 do maksimalno 15 ljudi, ako je jedan zatvoreni krug. Moramo ono što i mi objavljujemo, a i svakako bi bilo u redu da oni koji dolaze ovdje da prate naše web stranice i naše objave. Šaljemo velik broj mailinga, tjedno objavljujemo stvari koje se promijene, kako se događaju. Trebalo bi to popratiti, imamo već stalne one koji se često prijavljuju na to, ali svakako preko naših telefona, mailova i ovih web stranica tu će najbolje biti, mogu popratiti raspored, načine prijave, kome, kada, šta je popunjeno, šta nije, kog šta interesira. Osim radionice Kuhanje i džir, oni pripremaju još nekoliko projekata, među njima i radionica za one najmlađe. Već početkom rujna mjeseca kreću nam radionice za
jednu razinu ovoga, niže, odnosno mlađe, koje radionice nam se zovu Želim jesti zdravo, također nešto uz potporu županije i grada, međutim, također kao i za srednjoškolci, razredi se ovdje prijavljuju, pojedinci, vikendima s njima kuhamo. Ima djece koje kažu da oni treniraju kuhanje, tako da oni moraju redovno trenirati. Naravno, na jesen će krenuti radionice za profesionalne kuhare u trajanju od 1, 3, 5, 7 ili više dana, tako da već su rasporedi spremni i očekuje nas, nadam se, užurbana jesen. Udruga Škmer za ovu jesen priprema brojne radionice, a sve detalje i kako se prijaviti te sudjelovati možete pronaći na njihovoj web stranici i društvenim mrežama. Hrvatski vatrogasci koji posljednjih dana imaju pune ruke posla dobili su 15 novih vatrogasnih vozila. Radi se o pick-up vozilima, a dodijeljena su predstavnicima vatrogasnih zajednica 12 županija. Predstavnici DVD-a Petričko selo sa Žumberka posebno su ponosni na vozilo koje je njima dodijeljeno, iako navode kako su ga očekivali i ranije jer općina Žumberak ima čak 13% ukupne površine prekriveno šumom. U vrijeme ljetnih vrućina hrvatski vatrogasci imaju pune ruke posla. Ovih je dana vatrena stihija harala u okolici Trogira, no vatrogasne snage uspjele su vatru držati pod kontrolom uz minimalne materijalne štete po civilno stanovništvo. Ono na što vatrogasci posebno upozoravaju je to kako se svaka sumnja na požar treba što prije prijaviti kako bi se izbjegle katastrofe. Mi ćemo biti spremni reagirati odmah sa svim mogućim snagama, znači od narastanja snaga od lokalnih do državne razine. Postoje provedbeni planovi, postoje državni plan koji je jasno pokazao koje županije se dižu. Mi smo već sada poduzeli određene mjere tijekom programa aktivnosti Vlade Republike, tako da mi već sada imamo 70 ljudi na terenu dislocirano po otocima u priobalnom dijelu Republike Hrvatske, a angažirano je i 1000 sezonskih vatrogasaca koji su zaposleni u 7 priobalnih županija, dakle ojačali smo onaj redovni rad svih postrojbi. Hrvatska je itekako ugrožena od požara, istaknuo je Tucaković. Trava, nisko rastinje, borove, šume, sve to jako isušeno. Vidimo sami da kao barut kad plane u zapravo vrlo kratkom vremenu imamo i velike površine, ali zahvaljujući zračnim, zemaljskim snagama, zajedničkom djelovanju, objedinjavanju svih informacija putem slike, tehnologija koje imamo sa 96 kamera, zahvaljujući opet jednoj dobroj suradnji Hrvatskih šuma, Ministarstva poljoprivrede, odašiljača i veza, sve to uvezano u jedno operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama, otkud se sve može koordinirati i zapravo upravljati i zračnim i zemaljskim snagama. Opremljenost hrvatskih vatrogasaca je sve bolja i bolja. Za to su zaslužne i jedinice lokalne samouprave, istaknuo je Tucaković, a da su hrvatski vatrogasci dobro opremljeni, govori i činjenica kako su priskočili u pomoć Turskoj, u kojoj već danima haraju požari. Otišle su dvije posade, ne može ni jedna posada, znači dvije posade kanadera su odletjele, evo 11 sati i 18 minuta odlukom Vlade Republike Hrvatske, bit će upućena pomoć Turskoj. Mi smo jučer tijekom dana i ponudili također 25 vatrogasaca i 6 vozila da odu da pomognu kolegama u Turskoj, međutim, evo, oni prihvatili su samo jedan kanader. Znači, naravno, mi nećemo u nijednom trenutku, nismo oslabili ovdje dio, još su kanaderi spremni, evo i sad u ovom trenutku djeluje jedan kanader i jedan helikopter na području Segeta Donji. Po svemu ovom vidljivo je kako su snage hrvatskih vatrogasaca bile na zavidnoj razini i prije dodijeljenih 15 novih vozila. No ova su vozila itekako važna manjim DVD-ima. Jedno takvo djeluje na području općine Žumberak. Mi smo vatrogasci DVD-a Petričko selo sa područja općine Žumberak koje je nerazvijeno i u sastavu je najnerazvijenijih općina u Hrvatskoj. I u drugom krugu ovih 15 vozila dobili smo jedno vozilo. Po svim mjerilima
To bi vozilo trebalo biti u prvom krugu jer općina Žumberak ima 13% ukupno svoje površine u pokriveno šumama. S obzirom da je ovo vozilo stiglo u pravo vrijeme, 90. godišnjica je DVD-a Petričko selo, tako da će naši članovi i naš kraj biti ponosan na ovakav jedan dar. DVD Petričko selo ima bogatu povijest što se tiče vozila za gašenje požara. Do 80. godine smo imali vatrogasna kola koje vukli su konji ili traktor. To smo opremili sa aparatom koji se zvao onda Savica, poslije su došli moderni, zvao se Rosenbauer. A 80. godine na proslavi smo dobili kombi 1600 FAV, to je pokrovitelj bio PTT bivši, direktor je poklonio kombi, ja sam ga vozio gori i bili smo presretni. Taj kombi smo koristili do nedavno, onda smo se opremili sa Jeepom Puhom, sa modulom i velikim rezervarom vode od 200 litara i to dan danas koristimo. A kombi je dobar, ali je star i sad smo na sreću, što se nismo nadali, zajednica je popratila mala društva kao što su DVD-i ovih sela kao što smo mi i dobili novo vozilo. To je povijest za društvo i pisat će se, ne? Tako da smo sretni po tom. E sada ćemo sa lokalnom upravom, sa zajednicom Zagrebačke županije, probati opremiti vozilo, isto sa modulom visokog pritiska, sa rezervarom od 1000 litara, opremom i ovo vozilo stane 5 ljudi, što je dosta za gašenje požara. Pogotovo šumskog, kakvog na Žumberku najviše ima, a najučestaliji je u proljeće prilikom proljetnih čišćenja i spaljivanja kada se obična vatra izmakne kontroli i postane požar. Ljudi diljem zemlje ovog će tjedna moći pratiti ovogodišnji zvjezdani spektakl na nebu, Suze Svetog Lovre. Što su one zapravo i kada ćemo ih moći promatrati, otkrio nam je voditelj planetarija Tehničkog muzeja Nikole Tesle u Zagrebu. Ovog tjedna očekuje nas kiša meteora na nebu, takozvane Suze Svetog Lovre. Ime Suze Svetog Lovre zapravo dolazi iz puka, te je popularizirano u posljednjih 50 godina i to prije svega u Dalmaciji, u kojoj su naziv za nebesku pojavu posudili od Italije. Nazivaju se još i zvijezdama padalicama. Često se zna čuti taj termin, zvijezde padalice, koji je zapravo totalno neispravan. Niti se radi o zvijezdama, niti se radi o nekim nebeskim tijelima koje padaju. Suze Svetog Lovre su meteorski rojevi, a meteorski rojevi su ostaci kometa, konkretno u ovom slučaju kometa Swift-Tuttle, koji ima jednu izduženu putanju oko Sunca i naprosto njegova putanja se ukrštava sa putanjem Zemlje oko Sunca. I svake godine u isto vrijeme naša Zemlja dokruži oko Sunca, ulazi u jedan oblak tih čestica koje je komet ostavio iza sebe. Te čestice su veličine nekoliko milimetara, radi se o česticama stijena, leda, prašine. Dolazi do ionizacije u zemljenoj atmosferi, odnosno zbog sile trenja između zemljene atmosfere i tih čestica, dolazi do njihovog sagorijevanja, pri čemu se onda javljaju bljeskovi na nebu. U uvjetima bez svjetlosnog zagađenja i mjesečine, negdje izvan velikih gradova, nebom obično prođe između 50 i 100 meteora na sat. Važno je reći, te čestice su jako brze, od nekoliko kilometara u sekundi, pa sve do zabilježene su brzine preko 50 km u sekundi i one sagorijevaju na visini preko 100 km. I s obzirom da zapravo dolaze iz jednog dijela neba, takozvanog radijanta, koje se nalazi blizu zvježdja Perzeja, često ih nazivamo Perzeidima, a Suze Svetog Lovre je alternativni naziv zbog toga što se u pravilu javljaju dan do dva nakon samog blagdana Svetog Lovre. Suze Svetog Lovre, vidljivi fenomen padanja Perzeida, meteorskih skupina, najbolje je promatrati pred jutro, jer ćemo ih tada vidjeti najviše. Najbolje ih je promatrati u jutarnjim satima, dakle negdje oko 3, 4, 5 sati ujutro, ujutro 12. i 13. kolovoza. 12. je četvrtak, 13. kolovoz je petak. Ujutro oni će se najbolje vidjeti, moguće ih je zapaziti i preko 100 u jednome satu. I ove godine je dobro što će u jutarnjim satima neće biti mjesečine i
samim tim će i nebo biti tamnije, pa će se perseidi moći puno bolje vidjeti nego što je to znao biti slučaj proteklih godina. Ovaj fenomen svake se godine ponavlja oko istog vremena, kraj srpnja, početak kolovoza. Definitivno je lijepo za promatrati. Preporučam svakome, bez obzira nalazite li se na moru ili Zagrebu ili gdje već, jel? Isplati se potražiti ih na nebu. Treba biti strpljiv jer oni pojedinačni bljeskovi traju sekundu, dvije, najviše tri. I treba gledati cijelo vrijeme u nebo kroz desetke minuta, ponekad čak i sat kako bismo ih opazili, dakle nije ih uvijek lako niti opaziti. Ali općenito ti meteorski rojevi nisu ništa neobično. Jel? Dakle, osim Perseida postoji i drugi meteorski rojevi, ja ću navesti samo neke, na primjer Orionidi koji se javljaju u listopadu, onda Leonidi koji dolazi iz smjera zvijezđa Lava, javljaju se u studenome, pa imamo Geminide koji dolazi iz smjera zvijezđa Blizanaca, javljaju se u prosincu, imamo Liride iz smjera zvijezđa Lire koji se javljaju u travnju itd. Zaista ima ih puno, a uglavnom nazvani su prema dijelu neba, odnosno prema zvijezđu odakle prividno dolaze. Vrijeme će nas sve poslužiti pa ćemo neometano moći promatrati ovogodišnje izdanje zvjezdanog spektakla. Bilo je to sve za danas u zabavnim minutama ljetnog džira. Do sutra, lijep pozdrav. Ostanite uz naš program.